Takvu vjeru kad ima čovjek, onda vidimo da nema očajanju mjesta, kao što se dešava, nažalost, danas u naše vrijeme, a vi bolje znate ovdje koji živite u gradu, naravno u mnogoljudnom Beogradu, vi ćete primijeniti ima ljudi koji bezrazložno dođu u situaciju očajanja i beznađa i na kraju ne mogu da priđu svešniku da ga upitaju za neki savjet. To ste primijetili sigurno. Svaki sveštenik pravoslavni nosi u sebi vjeru i to ne manje od ove žene koja je pohvaljena sa svoj vjeru. Ali mi nećemo njemu reći oče Marko, Nikola, koga znam, ko ne znam ime, pa makar kaži ili pitaj oče, reci mi šta bi ja mogao, kako bi. A onda će Božja blagodat i sila Duha Svetog progovoriti kroz vašeg sveštenika šta vam i treba. I to poslušajte i bit ćete spašeni. Međutim, kad uđe očajnički onaj duh u čovjeka, on nema hrabrost da priča ni sa ženom, ni sa djecom, počinje da uzdiše duboko, da stenje, da se gubi u svakom postupku, njemu se gubi nada i vjera u ono što ne bi smjelo da se desi, vjera u Boga. I onda pita se, ako ima Boga, nek mi sad pomogne. Pazite kako pitanje, kako postavljanje pitanja bezumnog ako ima, ba nema to ako ima. To može meni reći ako ima čovjeka tamo nekoga, ali Bog ima, on je svugdje i sve ispunja, on je riznica dobara, davao života. On je u stvari onaj koji jeste i ne može niko od nas, ljudi, da pita ako ima i ako hoće, Bog i hoće i Bog ima, zavisi od nas, a ne od Boga. I onda se možemo nadati spasenju i pohvali našoj vjeri kao ovoj blagorodnoj ženi koja se bori da spasi svoju ćer.